Veliki pozdrav svima, ponoć i po po našem vremenu srijeda na četvrtak, četvrtak deveti trećega, svi mediji su sad onako, ja ih pratim jako puno, pogotovo na, na, na Twitteru, to je sad svake minute iskače vijest, gotovo je, kraj, Silvergate banka ide u propast, u likvidaciju, završena priča i tako dalje. I htio sam vam pokazati kako jedna riječ čini razliku. I sad ćemo se ovih dana nagledati, naslušati tragičnih vijesti, kataklizmičkih vijesti. Baš me zanima a, koji mediji će ovdje u Hrvatskoj a, krenuti najjače na ovu temu. A, sada da postoji kladionica, mislim da bi pogodio i ime medija i ime novinara koji će prvi E, oderati po ovoj temi e, da zaradi svoju plaću vjerojatno i vi u vašim zemljama već znate ko će krenuti najjače no, normalno oni žive od klikova i moraju naložiti na najjače ovih dana ko oni u lokomotivi kad tovare ugljen pa, pa krenu na najjače međutim htio sam vam pokazati jednu jako važnu stvar e, ja sam si ovako zapisao kripto bank to je narativ koji će se gurati ovih dana propast kripto banke kaos, još jedan dokaz. E onda će se u taj članak uvaliti priča o Sam Bankmanu, o FTX-u, o Celsiusu, o BlockFi-u, o Voyageru, o svim živima. I e onda će reći još jedni u nizu. Kripto, banka, Silvergate. Međutim, Silvergate nije kripto banka. Mnogi će zaboraviti jednu riječ. Mnogi bi trebali znati jednu riječ koja se ovdje stavlja i svoje članke počimati ovako. Kripto friendly bank. Silvergate je bio crypto friendly bank. Sad ćemo se baviti sa tom temom. By the way, moram vam samo reći, e, dobio sam od jednog korisnika jedno 50 istih upita ovaj, u, u komentarima, u porukama. Znači, bombardiranje, bombardiranje sa upitima. Zašto mu ne odgovorim? Pa da mu sad odgovorim ovdje. Tisuće upita takvih kad se skupe na tjednoj razini doslovnih, jednostavnih, banalnih upita i onda se sjetim 2016. godine kad sam živio u Irskoj, onda se po društvenim mrežama svih nas koji smo živjeli vani širila jedna objava. E sad ću možda biti u krivu, mislim da je München, Stuttgart, negdje tamo u, u Njemačkoj je bila neka objava iseljenika ovdje sa Balkana i oni su imali jedno pravilo u toj grupi. Pravilo je glasilo, pošto je tamo bilo 50 60000 tisuća ljudi i svi imaju puno pitanja, pravilo je glasilo, ako u ovoj grupi postavite pitanje gdje odgovor možete izgooglat u svega minutu pretrage, a postavite to pitanje ovdje, mi ćemo vas banirati i izbacit ćemo vas iz grupe. Ja neću nikoga izbaciti iz grupe ljudi, ovdje no, sa, sa, stranice nikoga blokirati, međutim nemojte se čuditi kad ne odgovaram na pitanja na koja možete naći odgovor doslovno u 50 sekundi guglanje a to su klasična pitanja koliki je fi za kupovinu bitcoina na nekoj mjenjačnici koliki je fi za prodaju bitcoina kako ovo kako ono kako napraviti nalog kako kupiti nešto to su jednostavna banalna pitanja i ako očekujete da vam netko daje odgovore na takva pitanja ako niste sposobni sami to istražiti kako ćete onda istražiti neki kripto projekt kako ćete onda u, u, u ovom svijetu kripto svijetu sa milijun zamki uopće preživjeti ako ne znate pronaći sami Uh, u jednu minutu vremena koliki je fina na nekoj menjažnici. To su vrlo jednostavne stvari, vrlo, vrlo lako se nađu, tako da bacite se na posao, kao što se ja sad bacam na Silvergate. Ovako, Silvergate je banka koja je stara 25 godina. Znate li uopće koliko je kripto star? Kripto nije star 25 godina. Silvergate je banka friendly, crypto friendly banka bila u kojoj je mogao doći Michael Saylor pokucat na vrata sa svom kompanijom i reći mi tražimo kredit. I oni su bili kripto friendly i oni su dali kredit nekome tamo kripto kompaniji, nekom kripto ulagaču, nekom koji ima neke svoje firme, likvidanje, super posluje i želi investirati 10 milijuna dolara u Bitcoin. On je došao u Silvergate banku i dignuo kredit. Ali isto tako, u Kaliforniji došao neki Mike i digao kredit za kupovinu stana, došao neki Peter pa je digao kredit za da, jer je želio otvoriti lanac pizzerija, pa je došao neki Klinac za 25 godina pa je dignuo kredit da kupi Lamborghini, da kupi novi auto, pa je došla neka tamo a gospođa pa je digla kredit na 24 rate da si novi ku, da si kupi novu Gucci torbicu, razumijete? To je banka u kojoj su svi imali račune poduzetnici, firme, kompanije i tako dalje. I oni su kreditirali sve žive. A kripto je samo jedan od sektora koje su oni kreditirali. Isto kao što su kreditirali tamo nekome, karikiram sada za bolje razumijevanje, Grand Cardone gradi 5000 stanova pa mu treba kredit, pa dođe banka, Silver, pa i oni daju 200 miliona za te stanove pa će se naplatiti od rentanje prodaje. Tako su i ovdje kreditirali, nisu poklanjali svoje novce, nego kreditirali i kripto kompanije. Kripto tržište je prošle godine krenulo dolje i tako dalje i sad kad su oni postali insolventni, kad su upali u probleme, sad kad idu u likvidaciju, sad će mnogi reći kripto je kriv i propada još jedna kripto banka i najbolje bi bilo ljudi da, da dignete ruke od kripta i da se maknete od svega ovoga. I to je priča koju ćemo se naslušati u sljedećih par tjedana. I eto, ne, neko moje mišljenje o Silvergate-u, toliko pitanja dolazi, mislim da nema smisla trošiti vrijeme na, na Silvergate. Banke propadaju, propašće mnoge. Ja sam nedavno rekao ovdje na kanalu, jedan primjer, samo ne znam da li ste gledali taj video, nabrojao sam u zadnjih 20 godina koliko je samo banaka u Hrvatskoj propalo. Pa niko nije rekao da, da treba zabraniti sve valute u Hrvatskoj jer su banke propale. Banke, pro, banke su ko kafići propadaju, dolaze novi, otvaraju se novi, međutim, vi i dalje pijete kao. Tako i ovo, kripto ide naprijed, vidimo se uskoro.